Dobar dan. Moje ime je Velimir Šonje, ja sam makroekonomski analitičar i konzultant i moj danas zadatak ovog izlaganja je da pokušamo približiti koncept konkurentnosti na način da se shvati kako taj koncept ideje koje proizlaze iz njega koristiti u izradi razvojnih planova, u ovom konkretnom slučaju razvojnog plana Primorsko-goranske županije, i ovdje se ujedno i zahvaljujem Prigodi i Vedranu Kružiću na ovome pozivu da ovim izlaganjem, evo, indirektno i koliko je moguće pomognem vašem procesu izrade plana razvoja. Dakle, možemo početi cijelu priču sa onom starom idejom da je vrlo teško upravljati onime što ne možemo mjeriti. Iako to nije 100% uvijek tako, ali rekao bih da moramo početi od toga da prvo neki koncept moramo vrlo jasno definirati, kako bismo ga potpuno ili djelomično nakon toga mogli mjeriti, a cilj mjerenja, dakle statističkog mjerenja, je da nam pomogne u oblikovanju politika i mjera za razvoj i kasnije, kada te politike i mjere primijenimo, u kontroli provođenja tih mjera, feedback, da li nešto postižemo, da li smo ispod cilja, iznad cilja itd. Dakle, u svakom slučaju, mjerenje konkurentnosti je važno kao okvir za oblikovanje i praćenje efikasnih razvojnih politika. Toliko generalno. Konkurentnost općenito možemo definirati kao konkurentnost u širem i u užem smislu. Možda da prvo krenemo od ovoga u užem smislu jer je to nekako životno bliže ljudima, jel? Dakle, tu je konkurentnost vezana uz brzinu i efikasnost funkcioniranja različitih javnih registara, od sudskih do administrativnih, procesa dobivanja dozvola, brzine i cijene ostvarivanja priključaka na različite infrastrukturne mreže, pitanje registracije vlasništva na zemljišno-knjižnim odjelima sudova, pitanje pristup gospodarstvu, kako ono pristupa financiranju, da li su uvjeti financiranja povoljni, koliko se brzo mogu realizirati, pitanje funkcioniranja pravosuđa, dakle recimo načini osnivanja poduzeća, zatvaranja poduzeća, insolvencijski postupci, brzina i efikasnost naplate potraživanja, pravila trgovine, dakle jedan cijeli set politika i mjera koje se vežu uz vrlo konkretne poslovne procese, rekli bismo uz nekakav biznis. Ako razmišljamo sada o stvarima koje županija i lokalne vlasti, druge općenito, imaju pod svojom kontrolom, onda bi se naravno tu uplilo svakako u tu konkurentnost u užem smislu, pitanje poduzetničkih zona, digitalizacije poslovnih procesa, dobivanja dozvola i tako dalje. Međutim, time nismo iscrpili koncept konkurentnosti. Konkurentnost zapravo moramo definirati kao konkurentnost u širem smislu. To obuhvaća sve faktore koji utiču na produktivnost rada i kapitala, a koji nisu bili uključeni u ovo neposredno poslovno okruženje koje smo definirali kao konkurentnost u užem smislu. Dakle, funkcioniranje obrazovanja i tržišta rada, koliko su oni usklađeni, zdravlje ljudi, kvaliteta života, ukupan makroekonomski okvir, funkcioniranje poreznog sustava, kvaliteta vladinih politika na koje, eto, sa županijske razine ne možemo utjecati, ali one jako utječu na nas. I svakako općenito funkcioniranje institucija. Dakle, toliko o definicijama za početak. No, vrlo često postoje zbrke, nedovoljno precizna razumijevanja kada se govori o konkurentnosti, pa moramo reći što konkurentnost nije. Mi znamo da kada analiziramo razvoj nekoga područja, zemlje ili regije, onda ekonomisti pogotovo obično kažu bruto domaći proizvod po stanovniku, realni bruto domaći proizvod po stanovniku, to je nekakva mjera, trebala bi biti, barem tako kažu, konkurentnosti. Međutim, zapravo trebamo odvojiti koncept konkurentnosti od koncepta razine gospodarskog razvitka. BDP per capita, a na ovoj slici vidimo jednu mjeru koja nam pokazuje gdje se županija nalazi u odnosu na prosjek EU-a. Dakle, otprilike 3/4, 75% od prosjeka EU-a je razina razvoja
Primorsko-goranske županije. Tu vidite i podatke za neke druge. Tako, na primjer, grad Zagreb je nešto iznad prosjeka EU-a, ostali su značajnije ispod prosjeka EU-a, osim Istarske koja je čak i malo razvijenija od Primorsko-goranske županije. Dakle, ovdje govorimo o razini razvoja. Konkurentnost na to utječe, kao što ćemo objasniti, međutim, to su dvije različite stvari. Ako bismo povezali ovu tablicu koju vidimo sa konceptom konkurentnosti, onda bismo rekli ovako. Primorsko-goranska županija je još pred 10-ak godina bila približno na ovoj razini razvoja u odnosu na prosjek EU-a kao što je i sada. Dakle, u relativnom smislu nismo se pomaknuli. Tu sad već počinjemo razmišljati na način perspektive konkurentnosti. Zašto ne konvergiramo? Zašto se dalje ne približavamo prosječnoj razini EU-a, nego smo, da tako kažem, zaglavili na 3/4 i što treba učiniti da se to promijeni? To bi bio način koji bi nas onda doveo od ove perspektive BDP-a per capita u razmišljanje o konkurentnosti i tu ideju ćemo pokušati produbiti u nastavku ovoga izlaganja. Dakle, još jedanput, konkurentnost se odnosi na potencijale i procese, a ne na same rezultate i postignuća. Iako je ovdje riječ o zemljama u ovom sljedećem primjeru, a ne o regijama, mislim da je vrlo korisno da upravo tu razliku naglasimo na primjeru dvije vrlo slične, povijesno i razvojno vrlo slične zemlje, a to su Belgija i Nizozemska. Dakle, šta možete primijetiti iz ovih podataka? Razlikujemo ishode nekih procesa, to je recimo brzina rasta, stopa nezaposlenosti, to su ova dva prva retka indikatora. I kao što možete vidjeti, Nizozemska je prilično uspješnija od Belgije. Znači, moramo se sada pitati, a zašto je Nizozemska toliko uspješnija od Belgije? Zašto je njena stopa nezaposlenosti gotovo dvostruko niža od belgijske stope nezaposlenosti? I onda pogledamo indikatore konkurentnosti. Odabrao sam dva. Jedan mjeri onu konkurentnost u užem smislu, drugi mjeri ovu konkurentnost u širem smislu. I kao što vidite, po oba kriterija Nizozemska je konkurentnija od Belgije. Dakle, iako ne možemo 1:1 preslikati zakonitost pa kažemo da svaka zemlja koja je konkurentnija od neke druge zemlje će biti uvijek uspješnija od nje, ali uglavnom u prosjeku u dugom roku to doista i jest tako. Dakle, ako želimo bolje ishode, moramo realizirati potencijale, poboljšati naše procese i tu konkurentnost dolazi do izražaja. Kasnije ćemo ući u detalje ovih dviju mjera. Kao što vidite, konkurentnost u užem smislu najčešće mjerimo, to je jedna od mogućih mjera, scoring doing business koji mjeri Svjetska banka, a konkurentnost u širem smislu isto tako mjerimo raznim indeksima. Jedan od najčešće korištenih je globalni indeks konkurentnosti. Kasnije ćemo nešto o njima reći. Dakle, rezimirajmo ovaj dio do sada kratko. Konkurentnost se ne odnosi na potencijale i procese. Konkurentnost se odnosi na potencijale i procese, a ne na postignuća. Utjecaj konkurentnosti na razvoj je kompleksan i realizira se u dugom roku i u prosjeku, da tako kažemo. Jel? Trebamo razlikovati mjere postignuća ekonomskog razvoja, na primjer, one povratno utječu na obrazovanje, zdravlje, kvalitete života, ali taj segment nas zanima prije svega kao faktor konkurentnosti. Kako on povratno onda utječe na rast i postizanje neke više razine razvoja. Vjerujem da ne trebamo posebno dalje podsjećati, pa samo vas molim da dobro zapamtite ovo razlikovanje konkurentnosti u užem smislu, gdje govorimo o neposrednim poslovnim procesima koji utječu na procese poslovanja, investiranja i tako dalje, od konkurentnosti u širem smislu koja obuhvaća infrastrukturu, tržište rada, obrazovanje, zdravlje, institucije, dakle puno širi set mjera i politika koje utječu i na kvalitetu života i time ćemo se tom konkurentnošću u širem smislu prvo baviti u nastavku. Važnost konkurentnosti u širem smislu možemo povezati sa tri historijska stadija gospodarskog razvoja. Možete i razmišljati o tome, a gdje se naša županija nalazi u toj shematici gospodarskog razvoja.
Dakle, kao što vidite, moderan ekonomski rast se pojavljuje tek u nekoj kasnijoj historijskoj fazi kada nastaje gospodarstvo zasnovano na efikasnosti i ono se pretvara u gospodarstvo zasnovano na inovacijama. Prethodna faza, ona prva, koju bismo na zapadu locirali naravno u negdje 19. stoljeće, bliže njegovome početku, a u našim krajevima prema kraju 19. i početku 20. stoljeća to bi bilo neko gospodarstvo zasnovano na resursima, na takozvanim osnovnim faktorima. Objasnit ćemo uskoro koji su to. Dakle, razmišljamo o evoluciji razvoja od osnovnih faktora preko gospodarstva zasnovanog na efikasnosti prema gospodarstvu zasnovanog na inovacijama i cijela Hrvatska, pa tako i Primorsko-goranska županija, je u jednoj fazi tranzicije iz ovog gospodarstva zasnovanog na efikasnosti, dakle druge srednje faze, prema gospodarstvu zasnovanom na inovacijama, napredna treća faza u kojoj se nalaze samo najrazvijanije gospodarstva i društva svijeta, najvećim dijelom zapadna Europa, Sjedinjene Američke Države i dio Azije. Recimo Kina, o kojoj se mnogo razgovara, Kina još uvijek, ona se isto tako tek transformira u gospodarstvo zasnovano na inovacijama. Kina se digla na efikasnosti, jeftinoj radnoj snazi, efikasnom transportu, izgradnji infrastrukture i tako dalje. Dakle, jedan model koji smo mi već prošli pred nekoliko desetljeća. Spomenuo sam da je globalni indeks konkurentnosti Svjetskog gospodarskog foruma možda ponajbolja mjera za države oko njihove te konkurentnosti u širem smislu. Ovdje vidimo područja koja se mjere, još uvijek smo na razini država, još uvijek se nismo spustili na razinu regija, i međutim ovdje ćemo početi malo kombinirati nacionalnu i regionalnu perspektivu. Dakle, na ovoj slici sam usporedio gdje se nalazi Hrvatska u pogledu globalnog indeksa konkurentnosti po različitim dimenzijama, a gdje se nalazi svima dobro poznata i bliska Italija. Italija je još uvijek bolje pozicioniranja nego Hrvatska, pogotovo svim dimenzijama globalnog indeksa konkurentnosti. Ali hajdemo prvo vidjeti koji su to, a ove linije koje zaokružuju pojedina područja, to su linije gdje sam pokušao procijeniti na što na regionalnoj razini možemo utjecati. Što bismo od ovih stvari koje pokušavamo mjeriti mogli definirati kao naše probleme i tražiti naša rješenja. Dakle, vidite, kvaliteta institucija, infrastruktura, informacijsko-komunikacijska tehnologija, makroekonomska stabilnost, zdravlje, zatim ovo što sam integrirao, tržište rada i vještine, dakle tržište rada i obrazovanje, funkcioniranje tržišta proizvoda, financije, veličina tržišta, kapacitet za inovacije i dinamika poslovnog sektora. To su otprilike dimenzije konkurentnosti kako ih mjeri globalni indeks konkurentnosti. I doista ima smisla razmišljati, ovo je u bitnoj mjeri određeno nacionalnim politikama i na nacionalnoj razini, ali kao što nismo jednako razvijeni, nego imamo značajne regionalne razlike unutar Hrvatske, među pojedinih regija, isto tako i u ovim dimenzijama postoje značajne razlike. Pa na što možemo utjecati? Koje su to faktori konkurentnosti koje bismo na županijskoj razini mogli adresirati? Djelomično institucije, infrastruktura svakako, razvoj informacijske komunikacijske tehnologije, i na to možemo utjecati. Na makroekonomsku stabilnost i zdravlje malo teže, iako u smislu kapaciteta zdravstvenog sustava lokalne vlasti imaju određene ingerencije i utječu na njihov razvoj, ali generalno teško možemo odstupati bitno od nekih nacionalnih okvira. Vještine i tržište rada, isto tako, jednim dijelom kurikulumi su nam zadani, međutim, kapaciteti, fizički kapaciteti, kvaliteta, tehnologija koju primjenjujemo, prožetost privatnog i državnog sektora u dijelu obrazovanja, poticanje privatnog obrazovanja i njegovog razvoja kao komplementa javnom obrazovanju koje daje neke osnovne i glavne stvari, pogotovo u uvjetima kada cjeloživotno učenje postaje glavna stvar da bismo imali konkurentnost i na lokalnoj i na nacionalnoj razini. To su sve stvari na koje možemo razmišljati kako na njih utjecati. Dakle, ovo su koncepti, ovo je okvir za razmišljanje o tome na što možemo utjecati, a na što ne, i sigurno je da u procesu izrade jednog razvojnog plana
Za sve ovo se prvo moramo zapitati gdje su nam prioriteti, koliko na nešto možemo utjecati, a onda idemo na akcijski plan kako na to utjecati i kako mjeriti te utjecaje. Vratit ćemo se na tu glavnu temu malo kasnije. Da dobijemo možda malo više konkretnog osjećaja, evo zaći ćemo, odabrao sam recimo institucionalni okvir, sjećate se gore u vrhu prethodne slike su bile one institucije, pa idemo sad vidjeti po dubini što te institucije jesu. Dakle, oni se recimo sastoje u ovom slučaju, ovoga indeksa, od mjerenja nezavisnosti pravosuđa, od mjerenja efikasnosti pravnog okvira za sporove sa regulatorima, funkcioniranja upravnih sudova konkretno. Tu bismo rekli nemamo baš mnogo na lokalnoj razini prostora za utjecaj. Teret državne regulacije imamo, postoje, dakle, naravno da ne možemo utjecati na socijalne doprinose jer su oni određeni nacionalnom politikom, ali dobivanje dozvola, digitalizacija interakcija između gospodarstva i građana sa jedne strane i uprave sa druge strane, određene regulative koje su lokalno određene. Dakle, ima tu 30, 50, nije bitno koliko posto od ukupnog nekakvog regulatornog okvira koji ipak i mi na lokalnoj razini možemo kreirati. Korupcija, naravno, isto tako, lokalna politika utječe na to koliko se aktivno borimo protiv korupcije. Prilagođenost pravnog okvira digitalnim rješenjima. Na to recimo ne možemo direktno utjecati jer to je kreirano nacionalnim politikama, ali neka regija u nekoj zemlji koja je digitalno relativno razvijena može utjecati kroz pritisak, kroz prijedloge na nacionalnu politiku u tom dijelu. Pogledajmo dalje detaljnije malo i ovaj aspekt poslovnog dinamizma. Rekao bih da je poslovni dinamizam u smislu konkurentnosti onaj krajnji cilj koji se želi postići na nekom području, jer isključivo kroz poslovni dinamizam nastaju nove investicije i otvaraju se nova radna mjesta. Vidite, mjere se i takozvani meki, soft faktori, stavovi u društvu spram poduzetničkog rizika. Koliko društvo razumije da poduzetništvo nije samo zarada, da ne uspijeva svaki poduzetnik ili 80% koji pokreću neki biznis. Koliko se razumije da je zapravo to preuzimanje rizika društveno izuzetno poželjno, a za onoga koji to čini izrazito rizično, pa ako hoćete i u životnom smislu. Spremnost na delegiranje ovlasti, kako upravljajmo. Nadalje, rast inovativnih kompanija. Da li u našoj županiji poznajemo sve ili barem većinu malih i srednjih kompanija koje su intenzivni inovatori? Da li im možemo pomoći i kako? Vrlo važno, spremnost na prihvaćanje novih ideja. I recimo jedna, sad vratimo se opet, ovdje je dodirna točka sa onom konkurentnošću u užem smislu, recimo trošak pokretanja posla. Koliko i kako pokrenuti posao, da li to košta 1000 kuna i 20 dana ili se to obavi relativno brzo. Dakle, miješamo i uži i širi smisao, miješamo i neku operativno-tehničku stranu, administrativne procese i mnogo šire koncepte kao što su obrazovanje, tržište rada, stavovi i vrijednosti. Sve je to dio priče o konkurentnosti. Inače, u Europskoj uniji postoji metodologija mjerenja regionalne konkurentnosti, koja je isto tako korisna jer nas navodi na to vječno pitanje koje se provlači kroz cijelo ovo izlaganje, a to je na što mi zapravo možemo utjecati. Europski indeks regionalne konkurentnosti, čiju metodološku strukturu možete vidjeti na ovoj slici, on se sastoji od one 3 dimenzije koje se poklapaju s onim što sam malo prije govorio o 3 koraka u gospodarskoj evoluciji, od gospodarstva zasnovanog na osnovnim faktorima preko gospodarstva zasnovanog na efikasnosti prema gospodarstvu zasnovanom na inovacijama. Pa hajdemo po dubini pogledati što ovaj regionalni europski indeks konkurentnosti smatra pod ta 3 koncepta. U osnovnu dimenziju ulazi funkcioniranje institucija, dakle administrativni procesi, politika, regulacija, sudovi i tako dalje, makroekonomska stabilnost, infrastruktura, zdravlje i osnovno obrazovanje. Dakle, samo osnovno obrazovanje je već dovoljno da neka zemlja krene u razvoj. To smo davno prošli. Druga, srednja dimenzija efikasnosti, rekli smo, to je ona dimenzija na kojoj se Kina podigla u zadnjih 30 godina,
koju smo mi prošli u historijskom smislu nešto ranije, postaje važno visoko obrazovanje, inženjeri, ekonomisti, pravnici itd., svi oni koji sudjeluju u gospodarstvu. Efikasnost tržišta rada, dakle da ima dovoljno kvalitetno obrazovane radne snage, pa i sama veličina tržišta koja je naravno nama jedno objektivno ograničenje, međutim možemo ga nadoknađivati svojom otvorenošću za međunarodno poslovanje, međunarodnu razmjenu itd. I u inovativnoj dimenziji opet vrlo slično onom indeksu globalne konkurentnosti koji smo vidjeli malo ranije, to su tehnološka spremnost, poslovna sofisticiranost i inovacija. Dakle, i tu na regionalnoj razini u Europskoj uniji se pletu upravo ovakve nekakve dimenzije. Nažalost, za Primorsko-goransku županiju nemamo izmjeren regionalni indeks konkurentnosti Europske unije, zbog toga što se on mjeri na razini NUTS-2 regija. Kao što znate, do sada je Hrvatska bila podijeljena u 2 NUTS-2 regije, tako da imamo neko saznanje o Jadranskoj Hrvatskoj, to možete vidjeti na ovoj tablici dole, dakle ukupan indeks je oko 30, malo smo bolji od Andaluzije, gledali smo malo ove, da tako kažem, regije, značajnije regije uz more, dakle Andaluzija u Španjolskoj, malo smo slabiji preko u Italiji od regije Abruzzo, gdje je Pescara. Naravno, mnogo smo dalje od zapadne Slovenije koja obuhvaća Primorsku, od Koruške, od mediteranske Francuske. Koruška naravno nije na moru, ali je bliska. I svi ju dobro znamo, pa smo ju zato uvrstili u ovu tablicu da dobijemo osjećaj koliko oni po ovim indeksima su ispred nas. Interesantno je da ova zapadno-slovenska regija, koja obuhvaća i Ljubljanu, koliko se sjećam, da je ona u inovacijama, ako bolje pogledate, uz mediteransku Francusku, gdje je Nica daleko naprednija od, recimo, Jadranske Hrvatske. Dakle, tu zaostajemo, ali to znači da na tu kartu moramo odigrati naš sljedeći plan u sljedećih 7 godina, jer tu jako zaostajemo. Vratimo se na trenutak i ponovimo zapravo istu vježbu, da tako kažem, na konceptu konkurentnosti u užem smislu. Dakle, ovdje smo razložili indeks Doing Business na njegove pojedine sastavne elemente i gledamo na što možemo utjecati na lokalnoj razini. I sad dobivamo jedan relativno predvidiv set mjera i politika u dijelu pokretanja poslovanja, dobivanja građevinskih dozvola, međunarodne trgovine, plaćanja poreza, pribavljanja kredita, pribavljanja priključka za električnu energiju, brzine registracije vlasništva, rješavanja nesolventnosti itd. Očito je već ovdje, dakle ovo je primarno bilo dizajnirano da mjeri konkurentnost u užem smislu na nacionalnoj razini, ali je već ovdje očito da, recimo, na skoro dobivanja građevinskih dozvola definitivno možemo utjecati na lokalnoj razini, da možda na plaćanje poreza teže ili nikako možemo utjecati, jer je uvjetovano nacionalnim politikama i nacionalnom administracijom u najvećem dijelu, ali recimo na skor pribavljanja kredita, kako nam je pristup financiranju na lokalnoj razini, možemo možda djelomično utjecati. Postoje programi lokalnih subvencija za kamate. Nemamo još, ali u svijetu i u Europi su poznati programi lokalnih razvojnih fondova, lokalnih private equity fondova koji lokalne poduzetnike okupljaju, prikupljaju njihov kapital i pokušavaju ih kanalizirati u lokalne projekte, jer ljudi na lokalnoj razini raspolažu sa mnogo više informacija o pojedinim prigodama novima koje se otvaraju u poslovnom smislu. Dakle, opet jedan krug, jedan koncept kako razmišljati o tome u čemu u konkurentnosti mi možemo utjecati na lokalnoj razini. Također jedan primjer koji je očit, da malo uđemo u dubinu ove problematike registracije vlasništva i građevinskih dozvola. Dakle, recimo ovim indeksom konkurentnosti u užem smislu mjeri se broj dana potrebnih za registraciju vlasništva, broj procedura potrebnih za registraciju vlasništva, jer poduzetnik će otrpiti i građanin otrpiti i veći broj procedura ako se one odvijaju brzo.
Isto se odnosi na trošak. Trošak registracije vlasništva u postotku vrijednosti nekretnine. Ako je registracija brza, možda ćemo otrpjeti i nešto veći trošak. Dakle, brzina je također važna za konkurentnost. U poslovanju je brzina jedan od glavnih kriterija efikasnosti. Jer ako u biznisu niste dovoljno brzi, preteći će vas konkurencija ili će vaša poslovna ideja možda zastarjeti. Neko će ju oponašati, bit će u tome možda i uspješniji nego vi. Dakle, brzina je ključ. To je možda malo drugačije od perspektive javnog sektora gdje je uvijek ključna procedura, oprez, provjera. I ne govorimo ovdje o tome da bi se neki koraci trebali preskakati. Naprosto, cilj je i kvaliteta, rekao bi čak kvaliteta nekog procesa, nekog plana, neke procedure, kvaliteta na prvome mjestu, ali maksimalna brzina koja je moguća, a da ne dođe do narušavanja kvalitete. Naravno da ne želimo odobravati građevinske dozvole za 16 dana, da bi se nakon toga za 10 godina neke od tih kuća srušile. To je to o čemu govorim. Jel? Ali brzina uz zadanu kvalitetu. Također ovdje vidimo vrijeme u danima koje je potrebno za dobivanje građevinske dozvole, opet je primjer Hrvatska i Italija, ali ovako nešto možemo komparirati na razini hrvatskih regija ili županija, gradova i tako dalje. Procedure, trošak. Znači uvijek je to vrijeme, odnosno brzina, broj procedura, trošak, a naglašavamo brzinu i prethodno ono što ne mjerimo, kvalitetu. Dakle, to su ti okviri kako treba razmišljati i interesantno je da je Županijska gospodarska komora pred 2 godine objavila jedan dokument u kojem je se zapravo pokušalo te neke aspekte konkurentnosti u užem smislu predstaviti na razini županije, pa onda ovdje recimo vidimo oni su istaknuli efikasnost pravosuđa kao jedan od ključnih problema za poslovnu konkurentnost u županiji, mjerili su neke indikatore efikasnosti pravosuđa na razini trgovačkih sudova, pardon, ovo nisu trgovački sudovi, ovo su zemljišno-knjižni predmeti, dakle na razini sudova u većem broju gradova i pokazali su da recimo Rijeka, naravno ima nešto veći broj zaprimljenih predmeta i neriješenih predmeta naprosto jer je veća, ali kad se gleda koeficijent ažurnosti od 0,73 vidite da je ona u donjem dijelu liste. Isto tako je u donjem dijelu liste sa prosječnim brojem dana za rješavanje zemljišno-knjižnih predmeta. 16 dana nije loše, treba reći, to nije loše, to može biti bolje, to može biti i 6, i 4, i 2, i 1. Kao što vidimo, imamo i takvih zemljišno-knjižnih sudova u Hrvatskoj. Oni su u pravilu nešto manji, pa je i manje opterećenje. Naravno da u Virovitici nema živahnog tržišta nekretnina, pa onda povremeno kad se neko pojavi, oni to riješe isti dan. Jel? Tako da i opterećenje suda je na neki način pozitivna refleksija nekog dinamizma koji se događa na tržištu nekretnina, ali to su recimo ti indikatori efikasnosti koje bi svakako trebalo koristiti. Mislim da ovaj dio razmišljanja o povezivanju konkurentnosti sa onime što mi na lokalnoj razini možemo uraditi se može sumirati na jednoj ovakvoj slici gdje sam pokušao razmišljati kako bi se moglo pristupiti konkretnoj operacionalizaciji svih ovih ideja i koncepata i mjera u sklopu izrade plana razvoja Primorsko-goranske županije. Evo, ja bih predložio jednu kategorizaciju u 4 grupe, da tako kažem, problema koje biste ocijenili na način da vidite što su vam prioriteti i na što možete utjecati. Pa onda idemo prvo sortirati ove na koje izravno možemo utjecati, za koje smo nadležni na lokalnim razinama. Kapaciteti fizičkih osnovnih i srednjih škola, prostorni planovi i poduzetničke zone, građevinske dozvole, komunalne naknade i doprinosi, prirez, dakle jedan manji dio poreznog sustava, eventualno porezi na nekretnine ako ih se na nacionalnoj razini takav zakon donese u narednih nekoliko godina. Digitalizacija administrativnih procesa koje imamo pod vlastitom administrativnom ingerencijom. Na dio fizičke infrastrukture, ne na svu, ali na dio fizičke infrastrukture također
možemo utjecati. Dakle, to je ono izravno i to je očito, tu trebamo tražiti naše prioritete i naše mjere gdje ćemo utjecati na konkurentnost. Međutim, to nije sve. Postoji nešto na što možemo utjecati neizravno, ali formalno. Možemo otići u konzultaciju u nadležno ministarstvo i tražiti da se budući natječaji za sredstva Europske unije prilagode na neki način da bude financiranja za projekte koji su nama važni na lokalnoj razini. Možemo razmišljati o poticajima za poduzetništvo i zapošljavanje. Oni jesu djelomično u našoj ingerenciji, ali isto tako njima neizravno možemo utjecati na razvoj gospodarstva, pa ćemo ih usmjeriti tamo gdje možemo postići neke razvojne ciljeve kao što su onaj poslovni dinamizam, veća tehnološka spremnost, inovativnost, istraživanje i razvoj i tako dalje. Možemo utjecati isto tako neformalno na onaj dio fizičke infrastrukture koji nije direktno pod našom ingerencijom, izgradnja autocesta, pruga. Dakle, na to možemo utjecati, ali ovisimo o nacionalnoj politici i dobrim dijelom i o EU sredstvima. Osim toga, postoje i segmenti gdje možemo neizravno utjecati i neformalno, tražiti veću efikasnost lokalnih sudova. Međutim, postoji stvari na koje ne možemo utjecati i njih ćemo na neki način otkloniti, to je ova četvrti stupac na ovome slajdu. Dakle, ne možemo utjecati na makroekonomsku stabilnost, ne možemo utjecati na najveći dio funkcioniranja poreznog sustava i što se tiče funkcioniranja financijskog sustava, većim dijelom ne možemo utjecati, ali sjećate se da sam spomenuo, ako dovoljno duboko razmišljamo, ako smo inovativni, ako sve dionike skupimo za isti stol, možda će se isfiltrirati neka ideja o tome da imamo i jedan privatno financirani razvojni fond gdje bi se ulaganja u mikro i mala i srednja poduzeća na lokalnoj razini, gdje bi se kanalizirao kapital ljudi koji raspolažu sa tim kapitalom i koji imaju dobre informacije o funkcioniranju lokalnog gospodarstva, oni bi možda mogli biti zainteresirani za tu vrstu ulaganja. Dakle, u jednoj ovakvoj kategorizaciji, mapi stvari, trebamo ocijeniti koliko možemo na nešto utjecati, da li jako, srednje ili slabo, i onda iz toga izvesti naše prioritete, a onda i plan akcije, jer po mom osobnom sudu strategija treba postaviti ciljeve, mjerljive ciljeve, jasne ciljeve, ali istovremeno postaviti i akcijski plan kako ćemo te ciljeve realizirati. Jer ako paralelno ne razmišljamo o realizaciji, onda se može dogoditi da postavimo neke nerealne ciljeve. Mi trebamo ambiciozne, ali realne ciljeve, a to možemo definirati samo ako istovremeno razmišljamo o akcijskom planu, resursima, vremenu, rokovima, ljudima, svemu onome što je dio već plana realizacije. Za kraj u ovom zadnjem dijelu izlaganja htio bih naglasiti možda još nekoliko mjera, zato što ne bih volio biti krivo shvaćen da oni indeksi koje smo spominjali, Doing Business, Global Competitiveness Index, Europski regionalni indeks konkurentnosti, nijedna mjera nije isključiva. Nijedna mjera nije najbolja, sve su one i relativno slične, ali problem konkurentnosti, to vam je kao kad nešto prekipi pa izađe van iz lonca. Ne možete ga sabiti. To je kao pretis lonac. Ne možete ga sabiti. Para negdje mora izlaziti van. Konkurentnost je prekompleksna da bi se mogla uhvatiti sa 1, 2 ili 3 indeksa. Pa hajdemo proći kroz nekoliko tu važnih aspekata. Evo recimo, postoji Global Entrepreneurship Monitor, koji ekipa okupljena oko Slavice Singer, koja inače često gosta ovdje u Rijeci, mjeri već nekoliko godina, gdje se mjeri intenzitet pokretanja nove poduzetničke aktivnosti. I recimo ovdje opet malo vidimo kako se to u Primorsko-goranskoj županiji, kasnije ću vam reći, obuhvaća i Istru, oni malo šire su definirali te regije koje mjere. Vidimo da taj indeks pokretanja novih poslova raste, dakle ukupna visina ovog stupca zbrojenog je sve veća, sada je već preko 11, zadnje mjerenje za 2018. Međutim, taj rast je posljedica pokretanja poslova iz nužde. Pokretanje poslova iz nužde znači da ljudi nisu imali neku drugu priliku. Dakle, tu imamo iskriven jedan problem. Ovi ljudi koji su pokrenuli novi posao iz uočene prilike,
zapravo ih je 18. bilo manje nego 17. To moramo nekako mjeriti, moramo imati uvijek osjećaja za taj poslovni dinamizam, ovo se odnosi recimo na nova poduzeća, naravno treba pratiti i etablirana poduzeća, jel? Dakle, ovo je taj TEA indeks takozvani, vidite, on je za regiju Istra, Primorje i Gorski kotar na nekih 11,4, ista vrijednost kao u Dalmaciji. I relativno možemo biti zadovoljni jer recimo veći je nego u sjeveru Hrvatske, veći je nego u Zagrebu. To je recimo dobra vijest, a loša vijest je ono što sam rekao, da je taj omjer prilike u odnosu na nužnost nije baš tako povoljan kao što bi trebao biti. Dakle, i trebamo pratiti i te dopunske mjere. Onda recimo, ovo je jedan važan dio materijala koji je pripremljen makroekonomska analiza u sklopu priprema za plan razvoja PGŽ-a. Ja sam ga imao prilike detaljno pregledati, evo odabrao sam recimo ovu jednu sliku gospodarske strukture, to su ove dopunske analize radi stvaranja nekakve cjelovite slike o konkurentnosti, gospodarske strukture prema tome koliko je neki gospodarski segment intenzivan znanjem. Usporedba je Primorsko-goranske županije sa Hrvatskom u cjelini. Hrvatska su ovi plavi, a PGŽ su sivi stupci. I vrlo je slična ta gospodarska struktura, što je i očekivano, jer ipak nacionalna razina u velikoj mjeri uvjetuje naš razvoj, ali ono što vidimo je da imamo mnogo usluga sa niskim intenzitetom znanja, takozvane tržišne usluge, to su recimo trgovina, turizam, nekretnine, a recimo usluge tržišne i intenzivne znanjem, kao što su recimo prijevoz, profesionalne usluge i visokotehnološke usluge, istraživanja i razvoj, ICT, njih imamo u gospodarskoj strukturi manje. Dakle, svakako bi jedan razvojni cilj bio da se pomičemo u strukturi od ovih aktivnosti manje intenzivnih znanjem ka aktivnostima više intenzivnim znanjem. Ali to treba pratiti i poduzetničko okruženje i obrazovni sustav koji može generirati dovoljno stručnjaka za takav pomak. Definitivno je ovdje riječ o dugom roku, ali s obzirom da se plan radi za 7 godina sigurno nije period za potpunu transformaciju, ali 7 godina je dovoljno dugi period u kojem se može očekivati određena transformacija gospodarske strukture. A zašto je ona važna, to vidite dolje na donjoj slici, gdje na osi X možete vidjeti prosječnu mjesečnu neto plaću. A onda možete vidjeti koliko pomak prema višem segmentu neto plaća utječe na lokalne proračune. Ne govorim samo o županijskom, govorimo ukupno o lokalnim proračunima, samo onaj prirez, dakle, porez na dohodak i prirez koji se dijeli. Pa recimo ako se pomaknemo već u segment sa prosječnih 7.000, efekt je trenutno 2% i onda dalje ide veliki rast, naravno kada se mičemo prema segmentu plaća od prosječnih 10.000, a vi se možete sada pitati, pa to su ogromni koraci. Zaista jesu. Da krenete sa sadašnjeg prosjeka na 7, to možete relativno brzo stići. Ali da krenete sa 7 na 10, to je značajan iskorak u segmentu produktivnosti, konkurentnosti, nova struktura zanimanja, ovaj pomak o kojem smo govorili na gornjoj slici, prema ovim znanjem intenzivnim gospodarskim aktivnostima. Ali to je neki generalni smjer, to je neki generalni cilj o kojem govorimo. Naravno ima još drugih mjera, evo nedavno je Rijeka ponovo verificirana na vrhu ove Apsolonove liste digitalne spremnosti hrvatskih gradova, što pokazuje da ovdje postoje potencijali u ovoj županiji. Možete kasnije malo pogledati, da sad ne ulazim u detalje oko konstrukcije toga indeksa, ali to je recimo isto dobar alat. Sjećate se što sam rekao, nemojmo se fokusirati na 2 ili 3 indeksa. Koristimo sve analitičke alate koji nam govore nešto o konkurentnosti, digitalnoj spremnosti, brzini odvijanja procesa. Dakle, ovdje imamo jedan alat od konzultantske kuće Apsolon koji to mjeri kao digitalnu spremnost na razini gradova. Dakle, cilj treba biti još dalje, još brže, postići više, doći do indeksa 100 i ne samo Rijeka, nego to spuštati po svim gradovima Primorsko-goranske županije. Pomalo smo došli do zaključka
Sjećate se da sam ovo izlaganje započeo sa tezom ono što ne možemo mjeriti, time ne možemo upravljati. Malo sam to i relativizirao pa rekao, teško je upravljati onime što ne možemo mjeriti. Dakle, lakše je upravljati kada nešto mjerimo. Da bismo nešto mjerili tako kompleksno kao što je konkurentnost, moramo ju prvo definirati. Mislim, nadam se da će ovo izlaganje pomoći da imamo jednu jasniju sliku, jednu jasniju definiciju što je to konkurentnost, kako ju definiramo, što je ona u užem smislu, što je ona u širem smislu, a sve to kako bismo mogli uspostaviti mjere, na bazi mjera ocijeniti stanje, razviti politike, razviti ne mjere u smislu mjerenja, već konkretne akcije koje poduzimamo, ciljeve koje želimo postići u pojedinim segmentima regionalne politike, kako bismo onda kasnije u fazi provedbe toga strateškog plana, odnosno plana razvoja, imali feedback, imali evaluaciju, prilagođavali politike u hodu tamo gdje vidimo gdje one možda nisu išle u dobrom smjeru ili nisu dale rezultat, jer na kraju krajeva vrlo je teško unaprijed. Znate, danas je moderno planiranje velikim dijelom proces ciklusa, proces feedbacka, proces pokušaja i pogrešaka u kojem se stvari stalno modificiraju jer se traže sve bolja i bolja rješenja, jer ne zaboravite glavnu poruku, konkurentnost je i brzina, naprosto cijelo se društvo mora malo ubrzati ako želimo postati konkurentni. A onda, kada uspijemo u povećanju konkurentnosti, onda će, i sjećate se one tablice, realni BDP per capita po stanovniku, koji određuje produktivnost, koji određuje životni standard kao ključnu varijablu, ključnu pojavu na koju želimo utjecati, onda će i on rasti sa onih 75% evropskog prosjeka na kojem je županija, nažalost i Hrvatska u cjelini, na nešto nižoj razini naravno nego županija, da tako kažem, zaglavila već više od 10 godina, i to je stvar koju moramo promijeniti. Konkurentnost, mjerenje konkurentnosti i pretakanje toga u politike je način da nešto promijenimo u sljedećih 7 godina, što je period izrade vašega plana, i ja vam sa izradom vašega plana, a posebno sa realizacijom, naravno želim mnogo uspjeha, malo i sreće će trebati, i ako sam ja nečim malo doprinio